Nakon Drugog svjetskog rata i hladnoratovske podjele nije se uspjela održati jedinstvena vlast na Korejskom poluotoku. Južni dio zemlje pod nadzorom UN-a uspostavio je vladu Republike Koreje, dok su vlasti u sjevernom dijelu odbile intervenciju UN-a i uspostavile Demokratsku narodnu Republiku Koreju. No, kada su se 40 godina poslije, 17. rujna 1991. zastave Južne i Sjeverne Koreje zajedno zavjorile ispred zgrade Opće skupštine UN-a u New Yorku, ideja o ujedinjenju dviju Koreja ponovno se učinila mogućom. Od siječnja 1949. Južna, to jest Republika Koreja, više puta pokušavala pristupiti UN-u, ali svaki put neuspješno jer se Sovjetski savez kao članica Vijeća sigurnosti koristio svojim pravom veta. Iste godine i Sjeverna, to jest Demokratska narodna Republika Koreja, započela s procedurom ulaska u UN. Međutim, o njihovoj se prijavi nije ni razmatralo. Saznavši to, Sjeverna Koreja je dalje ometala primanje Južne Koreje u UN, tvrdeći da se obje zemlje UN-u moraju pridružiti kasnije, kada postanu jedinstvena zemlja. Potkraj 80-ih pitanje pridruživanja UN-u postalo je još važnije za obje Koreje. Politika vlade Južne Koreje bila je vrlo kritična prema načinu na koji Sjeverna Koreja pokušava riješiti pitanje ulaska u UN, jer su podršku tražili samo u komunističkim zemljama, dok su se oni trudili izgladiti diplomatske odnose sa što više zemalja. Tako su u rujnu 1990. uspostavili diplomatske odnose i sa Sovjetskim savezom, a nakon pola godine, potaknuti trgovinskom razmjenom, isto su učinili i s Kinom. Sve veća međunarodna podrška za primanje dviju Koreja u UN potaknula ih je da u ljeto 1991. predaju svoje kandidature. Na 46. Općoj skupštini Ujedinjenih naroda one su prihvaćene jednoglasnom odlukom. Time su stvoreni uvjeti za zatvaranje poglavlja o pitanju nasljeđa korejske vlade nakon podjele i pokazuje put prema zajedničkoj budućnosti.